Dobro jutro, drage moje mame. Danas radimo veseli trening na velikoj lopti. No ne brinite, nećemo zaboraviti ni pravilno izvođenje pokreta, ni jačanje mišića. Danas ćemo raditi jačanje mišića stražnje strane nogu i labavljenje mišića zdjelica. Sjedite na veliku loptu tako da su vam kukovi u razini koljena ili malo iznad nje. Širina kukova, vaša stopala, usmjerena prema naprijed. Spustite rebra i lagano krenite skakutati na lopti. Znači dajte lagane potiske aktivacije mišića stražnje strane nogu, kao da se stopalima gurate od poda. Neka ti poskoci na početku budu lagani, koliko vam odgovara. Ovisi, ako ste u većem stupnju trudnoće, će vam biti možda malo napornije, zahtjevnije i teže, možda vam neće toliko odgovarati za vašu zdjelicu. Ali u svakom slučaju probajte raditi ova skakutanja jer su vrlo dobra, zdrava i vaše dijete će uživati u njima. Znači, lagano krenemo sa poticima. Pazite da uvijek koristite mišiće nogu, a ne leđa, ramena ili rebra. Znači, rebra su nam dolje, ramena su opuštena i svu akciju skakutanja proizvode stražnje strane nogu. I lagano krenete skakutati. Možemo dodati skakutanje na jednu nogu pa na drugu nogu. Samo prenosite lagano težinu tijela, radite ritam od 2 ili 3 skoka na jednoj nozi, pa 3 skoka na drugoj. I tako prebacujete cijelu svoju težinu. Znači, bitno je da cijela zdjelica ide na jednu, cijela zdjelica na drugu stranu. Ja ću vam sad pokazati krivi pokret, znači sad ću izviti svoju zdjelicu i raditi ovo. To ne bih sada htjela da radite, već da vam zdjelica ostane u centru i da lagano skakućete 3 puta 1, 3 puta 2 noga. Odlično, zadržite uvijek nekakvu istu visinu skoka s kojom ste krenuli. I osjetite veće opterećenje na jednoj, pa veće opterećenje na drugoj nozi kako prenosite težinu. Sad ćemo napraviti još jednom na lijevu, jednom na desnu nogu i ponovno nastaviti skakutati u centru, ali na način da svaki treći skok zadržite prema gore. Znači, 1, 2, 3, zadrži. 1, 2, 3, zadrži. 1, 2, 3, hop. Da napnete mišiće nogu i zadržite se u zraku, kao da hoćete ostati u kadru, kao da vas netko slika i želite zadržati, onako freeze, vašu sliku, da vas mogu jako lijepo uslikati dok skakućete na lopti. Još 4 puta, stop. I 3, osjetite mišiće stražnje strane nogu, kako se aktiviraju kod ovih pokreta. Još 2, i zadržimo, i zadnji. Odlično, tu su naravno radile i guze. Sad ćemo malo rasteretiti vašu zdjelicu na način da krenemo ju gibati u svim smjerovima po lopti. Dakle, kao da kružite sa vašom zdjelicom u lijevu, pa naprijed, znači podlačite je pod sebe, pa u desnu stranu i izvijate prema nazad. Ono što je bitno, da vaša rebra ostanu u centru. Znači, da se giba isključivo vaša zdjelica. Pokret će se naravno događati u lopti i malo u koljenima. Tako da osjetite sve te dijelove koje mobilizirate, znači i kukove i zdjelice, dok radite ovaj pokret. Sad ćemo sve napraviti u drugom smjeru, znači krenemo prvo na desnu stranu, pa povlačimo zdjelicu pod sebe, pa ju gurnemo u lijevo i nazad iza sebe. Ovo je vježba koja vam, dakle, labavi mišiće zdjelice, ali i aktivira mišiće trbuha, leđa. U različitim dijelovima ovog pokreta vi istežete ili jačate vaše mišiće leđa i trbuha. Još ćemo napraviti 3 puta. Neka je pokret blag, tečan, nježan. Osjetite li ima možda kakve razlike kad radite u desnu ili lijevu stranu. Nemojte nikada trpiti bol ili neku prekomjerenu napetost, već idite u pokret koliko možete i koliko vam odgovara. Ovo su odlične vježbe da ih radite stvarno svakodnevno i da se na ovaj način pripremate za porat. Nakon treninga na velikoj lopti svi su nasmijani i veseli. To su zabavni treninzi. Pa ako kod kuće imate veliku loptu, svakako je koristite u vašoj svakodnevnoj rutini.
Mi se vidimo sljedeći tjedan.